Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Tata vježba. Mama na televiziji gleda program s vježbanjem. I 3 i 4. I 1 i 2 i 3 i 4. Baš volim gledati televiziju. Sagni. Što ima na programu? Sagni. To je program s vježbama za održavanje linije. Sva sreća što ne trebam vježbati jer imam prirodnu liniju. Linija ti ne izgleda baš dobro. Imaš malo preveliki trbuh. Imam dobru liniju, pokazat ću ti. Što da prvo napravim? Dotakni stopala ovako. Lako. Tata, prestani glumiti da ne možeš dotaknuti stopala. Pepa, ali ne glumim. Tata stvarno ne može dotaknuti stopala. Ojoj, tata, to nije baš dobro. Možda mi ipak treba malo vježbe. Da, tata. A počet ću sutra. Tata, trebaš odmah početi vježbati. Ne brini, tata, ja ću ti pomoći. U redu. Ti si zadužena da me dovedeš u formu. Što ćemo prvo? Najprije moraš raditi sklekove. Lako. 1, 2. Tako. Jako dobro, tata. Sad ih ponovi 100 puta. 100 puta? Da. Dođite, djeco, pomozite mi oko ručka. I ja ću pomoći. Ne, tata. Trebaš napraviti 100 sklekova. 1, 2. Mama, Pepa i George u kuhinji pripremaju ručak. Tata još uvijek radi sklekove. Tati ide jako dobro. 9, 10, Da, samo se nadam da neće pretjerati. Idem provjeriti. 13, 14, 15, 16, 17. Tata, ti varaš. Trebaš raditi sklekove. Bilo je nešto zanimljivo na TV-u. Šašavi, tatica. Možda bi tati bilo lakše vježbati na mom sobnom biciklu. Čini se zabavnim. Tako istovremeno mogu vježbati i gledati TV. Ma grozno. Bicikl je preglasan. Uopće ne čujem televiziju. Moraš nekako doći u formu. Znam. Možeš uzeti moj bicikl. Da, i istovremeno ćeš biti na svježem zraku. Tata je krenuo na vožnju Pepinim malim biciklom. Tata, ovo su pedale, ovo kočnice, a ovo je zvonce. Da, hvala Pepa, znam. Bok, bok. Ništa lakše. Doći u dobru formu zahtjeva puno truda. Sad mogu doći u formu bez puno pedaliranja. Tata juri jako brzo. Trebao bih malo usporiti. Kočnice nisu dovoljno čvrste. U pomoć! U pomoć! Tate nema već dugo vremena. Mama, gdje je tata? Ne brini, Pepa. Tata sigurno uživa u vožnji kad ga nema tako dugo. Tata, gdje si tako dugo? Odjurio sam niz brijeg. Onda sam morao gurati bicikl uzbrdo. Jadni tatica. Ipak sam odradio vježbe. Da, za danas. Kako to misliš? Sutra opet moraš malo vježbati. Što? Tata, da bi došao u formu, moraš vježbati svaki dan. Ne. Ali ne brini, tata, ja ću ti pomoći. Da, siguran sam da hoćeš.